Dobro večer svima. Gdje god da se nalazite u ovom trenutku u vremenu. Evo, petak na večer, miran, doma. Baš mi je lijepo biti doma. Nekako, iako sam malo prehlađena, jer sam se malo preforsirala ovih dana, došlo mi je da danas snimim video i da podijelim nešto sa svog razvojnog puta, neke svoje spoznaje i uvide koji su mi došli u zadnje vrijeme i u kojima dosta promišljam i na njih reflektiram, a vezani su uz to kako sam ja, iako dosta ovako jaka žena, možemo to reći, jako bila sklona tome slušati vanjske autoritete i nekako umanjivati sebe, umanjivati taj svoj unutarnji glas i svoju intuiciju. I uvijek kad bi bila u blizini tog nekog kog sam ja smatrala autoritetom, sam dosta umanjivala svoju vrijednost i negdje u dubini sebe bila nesigurna i mislila da ta druga osoba bolje zna za mene i slušala sam to. I od mog odlaska u Peru i povratka se nekako to jako transformiralo i utjelovio se u meni neki novi osjećaj vlastite vrijednosti, kada sam spoznala da zapravo sam dovoljna i da u sebi nosim svu potrebnu mudrost i da trebam cijeniti druge, poštovati druge, međutim ne umanjivati sebe pri tome, i da isto tako trebam čuti druge u smislu da mi prošire moje horizonte, da mi daju neku drugu perspektivu, ali ono u konačnici što je važno za mene je zapravo da poslušam svoju intuiciju, da poslušam svoju unutarnju mudrost, da poslušam svoju unutarnju istinu i da to bude moj jedini kompas u životu. I često tako razgovaram s prijateljima i onda kao, ne znam da li je to ego, da li je to intuicija, što trebam poslušati. I pa to isto malo stvar prakse, jer je i intuicija na neki način kao mišić koji jačamo dok vježbamo. I meni pomažu uvijek neka pitanja koja si postavljam. Kad sam u nekoj nedoumici, uvijek se pitam da li ta opcija ili nešto što želim odlučiti je u skladu sa nekom mojom vizijom i svrhom zašto sam ja ovdje u ovoj inkarnaciji. I kad to pitanje postavim, vrlo brzo dobijem odgovor da li je ta odluka u skladu sa onim koja jesam kao biće i zašto sam tu ili nije. Ako možda neki od vas nemaju tako jasno definiranu neku svoju svrhu, svoje poslanje u ovom životu, uvijek se možemo pitati kako nam tijelo reagira na tu odluku i da nam je tijelo zgrčeno, smanjeno, skupljeno, ili na tu neku odluku ili na taj glas reagira rašireno, protočno, diše. Tijelo nas nikad ne laže i to tijelo će nam uvijek pokazati i trebamo ga slušati što više. I uzeti si malo vremena u tišini sa sobom, povezati se, postaviti par pitanja
osjetiti i uvijek će nam doći pravi odgovor. I ono što meni također pomaže je to da vjerujem procesu, da znam da postoji ona viša božanska inteligencija unutar mene koja će me uvijek odvesti na pravi put, na pravo mjesto, u pravom trenutku. I da sam, kako se god to činilo, mog egu uvijek podržana, vođena, sigurna i voljena. I koliko god ovako zvuči jednostavno, mislim da se svi slažete s tim da smo danas i na društvenim mrežama i u životu izloženi oceanu ljudi koji nam se predstavljaju kao autoriteti i mislim da isto treba odabrati ljude koji su trenutno usklađeni s nama, s našim vibracijama, s našom frekvencijom, da se treba fokusirati na što manji broj njih i na kraju njih koristiti za to da nam šire perspektivu, da nam možda pokažu neke nove horizonte, ali u konačnici uvijek slušati sebe i svoj unutarnji glas. Pa evo, toliko od mene danas. Grlim vas, ljubim i volim gdje god da jeste